Ovo što ja radim je općinska obaveza od 2008. godine po zakonu o zaštiti dobrobiti životinja Bosne i Hercegovine. Da osnuju higijenski servis, azile i svu potrebnu pomoć za humano zbrinjavanje napuštenih pasa. Što su bili masakri, u jednoj noći bi se eliminirale sve lutalice vatrenim oružjem. Kad sam bolesna, imam prijatelja koji će doći, dati cukama hranu i vodu kad ja to ne mogu, kad nisam fizički sposobna. Kad nemam novce da ih nahrani, mama će mi posuditi pare i tako. Znači, nisam sama u jednu ruku, ali s druge strane, ja živim ovdje sa 30 pasa i 8 mačaka. Dobro, dobro. Danas imamo puno više ljudi, odgovornih vlasnika pasa koji steriliziraju svoje pse, koji ih izvode u šetnje, koji ne drže samo kao lajavce na lancu. Znači, na mikronivou se situacija poboljšava, evolucija čini svoje. Ko će doći? Ko će doći prvi? Ko će doći? Puvi, ko će doći? Maja, glavne skakalce prvi.